Iz Minhena u Beograd stiže novi zahtjev za međunarodnu pravnu pomoć. Tamošnji Visoki zemaljski sud traži da mu se dostavi dokumentacija i podaci koje je prikupila i sačuvala Savezna UDBA bivše Jugoslavije. Sud smatra da bi time mogao dobiti važna saznanja o ubojstvu Stjepana Đurekovića. Prije razgovora o tome što kriju beogradski arhivi, pogledajmo kako je proteklo suđenje Perkoviću i Mustaču. Ovo je jedno obično dvorište u Wolfratshausenu. Ovdje je bila tiskara garaža 1983. godine. Sad je sve preuređeno, tu je odvjetnički ured. Inače, tu su bila vrata iza kojih je ubijen Stjepan Đureković. Bavarski kriminalisti izradili su uz pomoć fotografija i 3D laserskog skenera prikaz garaže tiskare, pokazali su ga sucima, unijeli su u nj sve podatke o tragovima i uvjetima ubojstva te putevima za bijeg. Prije toga sudac Dauster rekao je kako Vinko Sindičić ne želi doći svjedočiti zbog procesa koji protiv njega vodi Hrvatska. Možda se Sindičić boji strogog ispitivanja pred sudom. Je li ga strah novog iskaza koji bi bio drukčiji od starih? Ako se ne pojavi, to bi značilo da je još nepouzdaniji svjedok. Sud je ispitivao Pratesova branitelja Rozenbroka. Nedavno su mu zaplijenili dokumente iz ureda. On se u Zagrebu redovito sastajao s Mičićem, Nobilom i Perkovićem. Dobivao je mnogo novca iz tog kruga, iako ga je već plaćala njemačka država. Rekao je ne zna odakle je novac. Kaže da je od Pratesovih prijatelja ili simpatizera. Činjenica je redovito se sastajao s Nobilom i Perkovićem. Sudac Dauster pitao je nekoliko puta odakle ga je Prates plaćao. 23.000 eura nisu skupljali dobrotvori za udbinog agenta Pratesa, rekao je sudac, i pitao je li vas plaćala UDBA. Odvjetnik je zanijekao da mu je od 2006. godine Perković tako plaćao bilo koju uslugu. Što proces ide dalje, sve je više dokaza, sve više dokumenata se pojavljuje. Suci zovu nove svjedoke. Mnogo udbaških priča iz Njemačke isprepliće se s ubojstvom i sudbinom Stjepana Đurekovića. Iz Wolfratshausena za Hrvatsku televiziju Aco Buntić i Ozo Ćurić. Sud traži neke nove dokumente koji se kriju u beogradskim arhivima. O tome razgovaramo s našim gostima. S nama je Hrvoje Klasić, povjesničar, i Siniša Pavlović, odvjetnik Gizele Đureković. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Klasić, minhensko suđenje traje već mjesecima. Kako vi kao povjesničar vidite to suđenje, odnosno ima li nekih novih detalja koji mogu rasvijetliti neke noviju povijest? Pa u principu, ako gledamo unazad godinu dana, recimo, vidimo da se na suđenje gleda na nekoliko razina. Jedna je povjesničarska, svakako, može čak i najmanje. Jedna je pravna, i tu ćemo sad čuti od kolege. Međutim, jedna je ona politička, pa čak i dnevno politička. Kao povjesničar ja mogu u principu ukazati na to da, nažalost, se i tom, kao i brojnim drugim stvarima i temama iz nedavne prošlosti, se u stvari pristupa vrlo površno, da budemo u skladu sa emisijom koja je trenutno vjerojatno na prvom programu, dakle kao crno-bijeli svijet. A u principu upravo ovaj slučaj ukazuje koliko je komplicirano bilo to razdoblje i koliko je potrebno da posvetimo i vremena i istraživanja tom razdoblju. A upravo, evo, i to ćemo kasnije vjerojatno raščistiti, odnos prema arhivima, prema arhivskoj građi, kako u Zagrebu, tako u Beogradu, ali tako i u Njemačkoj. Dakle, niko ne spominje arhive u Njemačkoj. Dakle, mislim da je to za povjesničara jedna izvrsna tema, ali i za društvo jedna tema na kojoj se u stvari pokazuje koliko je povijest komplicirana i koliko se treba pristupiti sa raznih aspekata. Gospodin Pavlović, mi možemo možda gledati na suđenje sa više nijansi. Vi kao pravnik onda vjerujem gledate crno-bijelo. Je li netko zločinac ili nije? Ili? Nema nikada crnog-bijelog, nema ni u pravu crno-bijeloga i zločinac. Postoje motivi, postoje uzroci, postoje razlozi. Sve to sud gleda, sve to sud traži. Sud ovoj cijeloj priči, u ovom konkretnom slučaju kad govorimo, prilazi vrlo kompleksno. Ilustracija je vrlo jednostavna. Kada se ulazilo u proces, moji kolege su prognozirali 3 do 4 mjeseca suđenja i cijela stvar će biti gotova. Mi smo tada bili oprezni i govorili smo recimo o vremenskom roku od godinu dana. Sada smo otprilike ono što smo sigurni da prije kraja ove godine nećemo biti gotovi sa suđenjem. Realnije procjene su možda tamo negdje kasno proljeće ili ljeto sljedeće godine da bi to suđenje završilo. Razloga je puno. Jedan od razloga je upravo to da su stvari kompleksnije nego što na površini izgledaju.
Druga razina problema jest to da se strahovito puno vremena gubi na nedostupnost arhivskog gradiva. Prošlo je 32 godine od samog ubojstva. Bez arhiva, bez dokumenata teško je jer puno svjedoka je umrlo, puno ljudi koji su nešto o tome znali naprosto više nisu s nama i treba se oslanjati na nekakve pisane izvore. I to se pokazuje u ovom času kao jedan od ozbiljnih problema, ne samo zbog toga što su arhivi zatvoreni. Nije samo to problem, problem je upravo ovo što gospodin Klasić govori na dnevno-političkoj razini. Arhivi kada se i otvore, otvaraju se djelomično, cenzuriraju se, dokumenti koji izlaze iz tih arhiva, vi pronalazite različite verzije istog dokumenta, za neke dokumente se tvrdi da su uništeni, kasnije ih pronađete tragove da oni postoje. Prema tome još uvijek postoji jedan odijum prema otvaranju tog razdoblja i prema pokazivanju što se tada stvarno dešavalo. Daleko smo izgleda skloniji ovoj priči malo crno-bijelog svijeta, malo ćemo plesati, malo ćemo pjevati, igrat ćemo se nekakvog odlaska u JNA i to je bila naša lijepa mladost. Nažalost, tako nije bilo. Ja se nadam da povjesničari su na vašoj strani, da se slažu da se arhivi trebaju otvoriti i dati na korištenje, odnosno na uvid. Ono što se meni čini, ne znam, možda će me kolega ispraviti, ali frustracija gospodina Pavlovića traje zadnjih godinu ili dvije. Moja frustracija mojih kolega traje puno duže. I dakle, ne odnosi se ovo samo, sada smo upiknuli nešto što recimo interesira sve. Ja ću vam samo reći jedan primjer. Ja sam neki dan u Hrvatskom državnom arhivu pokušao raditi na građi sindikata kako se sport uvodi u tvornici 1945. godine. I nisam mogao dobiti dokumente i nisam ih mogao kopirati po zakonu, jer ako ima kakvo ime pa se ne smije. Dakle, govorimo o nečemu što se događalo prije 70 godina. Dakle, sad zamislite kako je onda sa političkom što je sasvim benigno u usporedbi s ovim. Dakle, to je tako, nažalost. U Beogradu je puno bolje, već recimo sa nekim arhivima, i to je, ja često govorim, ne zbog toga što volim kritizirati, dakle, ja bih volio da ne moram ići u Beograd raditi, nego da mogu to raditi u Zagrebu, međutim, situacija je puno bolja. Tako da, nadam se da će i ovaj proces ukazati na potrebu da se krene sa istraživanjem i sa u principu obrađivanjem arhivskog gradiva, bez obzira o čemu se radi. Vjerujete li vi da će biti sudu dostupna građa, odnosno dokumentacija koja se traži u Beogradu? Pa gledajte, ja u Beogradu dosta dugo radim u arhivu i kad govorimo o arhivu Jugoslavije, o građi partijskoj, političkoj, gotovo sve je dostupno. Mislim, nikad ne možemo znati da li je sve. Ja sam naletio na zanimljive stvari, pa i u slučaju Đureković, dakle, koje mogu kasnije možda prepričati. Dakle, fond predsjedništva Jugoslavije, predsjedništva CK Jugoslavije i tako dalje. Kada smo po pitanju službe državne sigurnosti, koju se često, odnosno potpuno pogrešno kod nas naziva UDBom, koja dakle nije od 66. godine UDBA, ali ok, služba državne sigurnosti, da, i meni je rečeno, ja sam par puta tražio, da je to djelomično uništeno u NATO bombardiranju, međutim da je djelomično nedostupno jer se nalazi na jednoj lokaciji, ali i zbog prirode gradiva. Međutim, ja ću vam reći jednu drugu stvar. Slušam dakle danas o tome i cijela javnost govori hoće li Srbi to dati ili neće dati. Gledajte, ja bih volio da ovakvu emisiju organiziramo za 6 godina, kada bude 2021. godina i dakle kada prođe 30 godina koliko je arhivsko pravilo od Domovinskog rata. I volio bih vidjeti one povjesničare koji će tada tražiti da se recimo vide hrvatske službe sigurnosti, recimo po pitanju Rajhl Kira, recimo po pitanju Blaža Kraljevića, Levara, Paradžika i tako dalje. Hoćemo li mi tada, a sad se dakle razmislimo malo, dakle sad kad govorimo hoće li Srbija to dati, hoće li naš arhiv, hoće li naše službe sigurnosti dati sve dokumente, pri čemu ne prejudiciram ko je zbog čega, dakle da li je ubijen, da li je mrtav ovakav ili onakav. Dakle, s tim stvarima nijedna služba nije baš najsretnija kad daje to dokumente, pa između ostalog vidjeli ste i ovo sad u javnosti za Njemačku. Ja sam siguran, ja imam dokumente da je i Genscher i svo njemačko rukovodstvo iz tog vremena apsolutno znalo o svemu što se događa. A ako su znali oni, znali su i službe državne sigurnosti. Pa da vidimo šta to kažu službe državne sigurnosti i šta kažu arhivi službe državne sigurnosti u Njemačkoj. Gospodine Pavloviću, vi ste već tražili, ako se ne varam, neke dokumente u... Jesmo, mi smo tražili dokumente u Beogradu i
Tražili smo ih lani negdje u 6. 7. mjesecu. Dobili smo odgovor da je dokumentacija koju tražimo uništena doslovce u bombardovanju Sjevernoatlantskog saveza. Poslije toga, kakvim istraživanjima, uspjeli smo doći do dokumenta te iste bezbednosno-informativne agencije iz Beograda, koja je naslijedila kolokvijalno saveznu UDBU i svu tu dokumentaciju, i njihov dokument koji jasno iz 2007. koji jasno potvrđuje da ta dokumentacija postoji. Zatražili smo ponovno da se pregleda arhive BIA, međutim odgovorili su nam da apsolutno ne postoji način da mi do toga dođemo i da im ne pišemo više jer će to smatrati uznemiravanje. Jedino što je ostalo, mi smo pristojni ljudi, mi to radimo tako i u Hrvatskoj. Prvo pristojno tražimo, a ako ne možemo dobiti, onda nažalost moramo tražiti od suda da to traži od njih. Kad spominjem sud, tu je nešto što ja moram reći, što se ja sa kolegom Klasićem apsolutno ne slažem. Mi možemo raspravljati o tome da li je nešto dostupno meni kao privatnoj osobi. Možemo raspravljati da li je nešto dostupno znanstvenicima. Ali da li je nešto sudu dostupno, o tome razgovora nema. Sudu uvijek i sve mora biti dostupno. Svaka tajna služba mora podlijegati kontroli suda. I mi imamo u Njemačkoj primjer da sada dobivamo određene dokumente njihovog BND-a koji jesu označeni tajnošću, s kojih je djelomično skinuta klasifikacija. Međutim, uvjet je da se te dokumente čuva u tajnosti. Mi smo svi potpisali izjave da ćemo ih čuvati pod vrlo striktnim kaznama. Uvjet je da se ti dokumenti na sudu raspravljaju na zatvorenim sjednicama gdje publika nije prisutna, ali sud mora imati uvid. Mi ne razgovaramo o bari s placa koja dolazi i koja bi malo kopala po arhivu. Mi govorimo o sudu koji je jedini mjerodavan kontrolirati rad takvih službi. Inače, svako društvo koje takve službe ostavi bez kontrole, znamo kako završava. Ja se ne bi baš složio s kolegom zbog toga što ne kontrolira sud u Njemačkoj tajne službe u Srbiji, niti u Hrvatskoj, a i ovo što kažete da sudu mora biti sve dostupno, bilo bi ljepše da su mu dostupni svi ljudi, pa na primjer oni koji su u Bosni ovog trenutka, pa da može reći, dakle, mi smo sud i mi smo nadležni, pa nam sad dođite svjedočiti. A vi znate da ni to ne može napraviti. Pa onda zašto bi sud, dakle, zašto bi srpska tajna služba dala svoje dokumente sudu u Njemačkoj koji se bazirao, dakle, znate da to nije baš tako? Ja znam da to nije baš tako, ali ja znam da postoji druga strana te priče koju je osjetila i Hrvatska u slučaju Lex Perković, a to je da ozbiljne zemlje se drže onoga što su potpisale. Sve te zemlje o kojima vi govorite su potpisale sustav međunarodne pravne pomoći, potpisale su određene uvjete pod kojima će to činiti. Onoga časa kad to ne čine, postaju nepoželjne u međunarodnoj zajednici i znate kako to završava. Prema tome, mi sada razgovaramo o Srbiji. Mi imamo vrlo sličnu situaciju sa jučerašnjeg suđenja i sa Hrvatskom. Mi imamo situaciju sa Sindičićem i sa gospođom Rodrikens koji odbijaju svjedočiti jer se protiv njih u Rijeci vodi kazneni postupak zbog lažnog svjedočenja u slučaju Prates. Posve je neakademsko, nego vrlo stručno i ozbiljno pitanje, postoji li nadležnost Republike Hrvatske za takvo djelo počinjeno u Njemačkoj. I sud sam je rekao da će zatražiti mišljenje eksperata o tome, da li to jest tako ili nije, da li zaista postoji opasnost da ti ljudi nastradaju zbog toga što će reći. Ja ne ulazim da li je njihov iskaz istinit, lažan ili ne znam kakav, ali sama činjenica da dolazi svjedok i kaže ja ni pod kojim uvjetima ne želim ništa reći jer meni prijeti zakonska kazna ako ja ovdje nešto govorim. Mene su ispitivali i upozorili ako bilo kome kažem to što su vas ispitivali završit ću u zatvoru, onda to nije dobar sustav. Prema tome, ono što ovdje od početka nedostaje, kada o ovim stvarima govorimo i kada o ovom slučaju govorimo, ja se slažem da se taj slučaj i mnogi drugi slučajevi koriste za dnevno političke svrhe. Maknimo taj sloj cijele priče i krenimo od jedne vrlo jednostavne činjenice. Danas i onda bilo je zabranjeno ubiti čovjeka bez suda.
On je mogao biti ovakav ili onakav, ali imao je pravo da mu se sudi. Ne da dobije 6 metaka u leđa, ne da dobije sjekiru u glavu, nego da ako je nešto počinio, da ga se izvede pred sud i da mu se sudi. Ako to nije moglo biti izvedeno u Jugoslaviji, moglo je biti u Njemačkoj. Njemačka je tada vrlo često sudila hrvatskim imigrantima za koje kakva djela. Prema tome, maknimo priču da li je netko nešto dobro učinio protiv nekog zločestog. Ubojstvo nikada nije dobro. Naravno. Jedno čujemo, a sad ne znamo hoće li Beograd dati traženu dokumentaciju ili ne, ali evo, profesore, vi ste spomenuli da ste naišli na neke dokumente o Đurekoviću. Evo, možemo li, možda mogu oni pomoći nešto ili rasvijetliti neki? Ovo nisu nešto kakvi spektakularni. Ono što iz mog istraživanja ispada, prva i osnovna stvar, Stjepan Đureković nije otišao ni zbog kakvog kriminala u INA-i. A iz toga, dakle, onda da li će se izvući zaključak ili neće, kako će sud reagirati na to, dakle, a to se vodi kao jedan motiv. Međutim, u svim nalazima koje sam ja vidio dokumentima službe koja reagira post, dakle, nakon što je otišao post festum, gdje vide, dakle, da on ni u kakav kriminal nije bio nikada upetljan. Dakle, vrlo rado bi oni voljeli da je bio upetljan. Druga stvar, dakle, koju sam ja recimo naišao, koja se često zna govori da je to zaoštreni odnos između Jugoslavije i Njemačke. Ja ću vam sad citirati dokument iz 9. mjeseca 1983. godine, kada predsjednik Njemačke dolazi sa tadašnjim ministrom vanjskih poslova Genscherom u Jugoslaviju i predsjednik Njemački, dakle par mjeseci nakon ubojstva, ne spominje niti riječju oduševljenje dolaskom u Jugoslaviju. Genscher poziva na stranu Lazara Mojsova, koji je u tom trenutku ministar vanjskih poslova Jugoslavije, i kaže mu da mu je predsjednik rekao da to ipak ovako u 4 oka spomene. On mu se ispričava, ja sam taj dokument vidio, kaže zbog vrlo tendenciozne emisije koja je bila na njemačkoj televiziji, i on njega upozorava, nemojte da se takve stvari događaju, znamo da se ubojstva događaju, mi to nećemo dizati na sva zvona jer nam je Jugoslavija bitna kao partner, ali dakle nemojte da se to događa. Lazar Mojsov njemu govori, ali mi ne stojimo iza toga. I onda njemu Genscher u jednom trenutku kaže, pa možda stvarno i ne stojite, jer u istočnoj Europi se često događa da se služba otme političkoj kontroli. Ja u to sad ne ulazim da li je to slučaj ili ne. Hoću vam samo reći da često se čuje kako su zbog toga zahladili odnosi. Nisu zahladili odnosi zbog toga. Ali dakle, to je jedna potreba, dakle, da se više nas uključi u to da istražujemo, ali u jednom širem kontekstu. Ja bi sad mogao govoriti o kontekstu u kojem ja mislim da se u stvari dogodilo, ne znam zašto je ni Đureković otišao, ni zašto je ubijen. Ja se time osobno ne bavim. Ali dobro, možda neki od arhiva, odnosno dokumenta koji bi se tamo našli, bi mogli ukazati na to. Da li se služba otela kontroli, zašto je on otišao, nije zbog kriminalca? Kao što ćemo i teško naći dokument koji ljudi često očekuju da će se pronaći dokument potpisano ubi toga i toga. To neće na taj način nikad biti, dakle, niti u bilo kojoj sigurnosnoj službi. Ali da, slažem se da treba na stol staviti sve, i dobro i loše, i kontekstualizirati cijelu priču. Vi ste već bili u nekim arhivima ovdje u Hrvatskoj, Centralnog komiteta. Jeste li tamo našli sređenu građu, urednu, ili je tamo nedostajalo dokumentacije? Mislim, s obzirom na ovo, što sutra i da se dobije dozvola za ulazak u ove arhive u Beogradu, što će se tamo naći? Ne? Uvodno, ono što moram reći, ovo što govorim, ni na kakav način nije napad na Hrvatski državni arhiv, niti na bilo koji arhiv i bilo kojeg stručnjaka koji tamo radi. Ti ljudi rade pošteno svoj posao u uvjetima u kojima rade. Ono što treba reći, i mi to stalno ponavljamo, 13. svibnja prošle godine naš prvi zahtjev prema Državnom arhivu je otišao da nam se omogući uvid u fond Centralnog komiteta. 15. svibnja, ne samo Centralnog komiteta, pardon, i državna tijela su bila Predsjedništvo Hrvatske, Savjet za zaštitu ustavnog poretka Hrvatske, Izvršno vijeće Sabora, znači sav onaj niz tijela za koja mi pretpostavljamo i mislimo da bismo određene tragove rasprave o Đurekovićevom bijegu pa nadalje mogli pronaći. 15. svibnja vlada na 156. sjednici donosi famoznu odluku o osnivanju povjerenstva za, budimo sarkastični, sređivanje arhivskog gradiva koje se nalazi u Hrvatskom državnom arhivu. S time uvodi ne samo ovo što smo do sada imali, da imate doslovce 7 ili 8 zakona koji jedno područje regulira i vi nikada ne znate o čemu govorite. Jer kada se pozovete na jedan zakon, onda kažu ali piše ovom drugo. Ako se pozovete na drugi, onda je treći problem. I tako dalje, vrte vas u krug. Vlada na sve to donosi još famoznu odluku kojom uvodi povjerenstvo u igru, koje kada nešto tražite iz arhiva, doslovce
jedna hrpa ljudi koji svaki radi u svojoj instituciji se mora sastati i list po list papira pregledati tu dokumentaciju da bi rekli vladi da to im možete dati. Ono što je najstrašnije u tome svemu su dvije stvari. Ta odluka je donesena na način da je proturena, ako pogledate, imate na internetu, Ranko Ostojić, ministar unutarnjih poslova, je dao obrazloženje, nije jednom riječju spomenuo sadržaj odluke, osim govorenja o Tuđmanovim transkriptima. I druga stvar je, hoću reći da još nešto, da su u tome svemu obuhvatili i dokumente koji uopće nisu klasificirani. Vi sada imate situaciju da i ono što je do prije godinu dana bilo slobodno za uvid, sada morate tražiti od vlade dozvolu i proći proceduru koja traje otprilike 6 mjeseci. Nažalost, vremenom ističe. Evo, kratko samo za kraj bih volio da prokomentirate. Danas njemački predsjednik Gauck na susretu sa hrvatskom predsjednicom Grabar-Kitarović rekao kako će, evo, želi Njemačka pomoći Hrvatskoj da se suoči sa prošlosti. Možemo li to iščitavati u ovom kontekstu suđenja Perkoviću i Mustaču? Evo, kratko rečenica. Pogledajte, proces suočavanja sa prošlošću u Njemačkoj itekako trajao. Nije išao baš kao po loju, ali da, učinili su puno i možemo puno naučiti. Puno i većih zemalja i demokratičnih zemalja od nas imaju puno većih problema u suočavanju s prošlošću, što ne znači da mi trebamo tome još ubrzati. Ali suočavanje s prošlošću nije samo sa jednom prošlošću. Imamo mi toga dosta u našoj prošlosti, čime bi se trebali suočiti i ne treba selektivno gledati na prošlost, niti na dnevno-političkoj razini, niti u određenom trenutku. Ali i sami sebi otvoriti prije svega oči o svemu tome. Gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam.